Ja mislim da tu treba talenta. Za to da procijeniš igrača. Ako ga gledaš kako igra na tu utakmicu, to je pogrešno, potpuno. To sam ja vidio, veli, na onu utakmicu nije ima pojma. Pa što, znači slab igrač ako nije ima na tu utakmicu. Pa ja ću ti najbolje svjetske igrače na Ves 50. Peđa Mijatović, kad je debitovao u budućnost, bilo je prvenstvo 34 kola, on 18 godina. Bilo je jedno 6 ili 7 utakmica da nije igrao, povreda ovo, ono. Ovaj, bilo je jedno 5-6 manje utakmica koje je igrao solid. Bilo je jedno 15 utakmica koje je vrlo slabo igrao. A bilo je 4 utakmice koje je igrao izvanredno. Te 4 utakmice kaza da će biti veliki igrač.